Epstein-Barr virus i kako on utječe na nastanak multiple skleroze. Nažalost, točan mehanizam nastanka multipla skleroze još uvijek nije poznat. Međutim, najnovija istraživanja koja su objavljena nedavno ukazuju na to da bi ipak Epstein-Barr virus mogao biti povezan sa nastankom multipla skleroze i to u velikom postotku. Što to znači za sve nas koji se bavimo multiplom sklerozom, a pogotovo za bolesnike oboljele od multipla skleroze? I ono što nas često pacijenti postavljaju, a i prije ovog istraživanja, da li liječenjem Epstein-Barovog virusa je moguće zaustaviti ili prevenirati multiplu sklerozu. Nažalost, multipla skleroza nije bolest koja je jedino uzrokovana sa Epstein-Barovim virusom i znamo da u njenom nastanku sudjeluje i masa drugih čimbenika od toga da je niska razina D vitamina, od genetskog utjecaja prema sklonosti autoimunim bolestima i tako dalje, da ne nabrajemo. Ali u svakom slučaju, kada bi bili u mogućnosti da liječimo infekciju Epšen-Barova virusom, vjerojatno bi na, u velikom postotku bolesnika uspjeli spriječiti nastanak multiple skleroze. Nažalost, još uvijek ne postoji mogućnost liječenja Epšen-Barovog virusa. Iako su istraživanja u tijeku i u tijeku je istraživanje za pronalaskom cijepiva protiv, to je messenger RNA cijepivo protiv Epstein-Barovog virusa, tako da se taj, to cijepivo ne otkrije, ne dokaže se njegov učinak, nažalost moramo priznati da Epstein-Bar virus ne možemo liječiti. Ali u svakom slučaju je jako važno da znamo da je to jedan važan poveznica u tom patofiziološkom mehanizmu nastanka multiple skleroze i da ćemo u tom smjeru ići dalje, ali ovo što sam rekla treba voditi računa i od drugim i virusima i od drugim čimbenicima za koje znamo i okolišni i genetski koji mogu utjecati na nastanak multiple skleroze.